Ovotjedni zagrebački promašaji. Blagdanski duh Tomaševića. Laži, manipulacije i svijeća za PR. Tomislav Tomašević, nekadašnji neumoljivi kritičar zagrebačkog adventa, sada s ponosom pali prvu adventsku svijeću, pjeva, pleše i uživa u blagdanskoj čaroliji. Adventu koji, eto čuda, preko noći postao sve što je dobro i ispravno. Za nekoga tko ne ide u crkvu i ne vjeruje u Boga, Tomašević djeluje iznimno predan vjerskoj tradiciji, ili barem njenom marketinškom potencijalu. Advent, koji je nekad bio simbol korupcije i nepotizma, sada je očito simbol novog doba. Možda Tomašević pali svijeću, nadajući se da će njezina svjetlost zasjeniti prometni kaos, Jakuševec i plave Promašević vrećice. Jer tko treba stvarna rješenja kada možete plesati pred kamerama i prodavati priču o novom i boljem Zagrebu? Zaista, Advent nikad nije bio ovako transparentan, barem što se tiče prikrivanja nesposobnosti. Sretan Advent, gradonačelniče. Sljedeći put zapalite 3 svijeće. Jednu za građane koji još uvijek vjeruju u vaše priče, drugu za probleme koje tako uspješno ignorirate i treću za svoju političku dosljednost. Ali pazite da ne pretjerate, jer na kraju dana čak ni blagdanska svjetlost ne može potpuno osvijetliti vašu pravu prirodu manipulacija i laži. Znači, shvaćate poantu.